Znači, danas imali smo izvrsnu diskusiju, svi panelisti su vrlo pozitivni i konstruktivni i kritika je pala gdje je trebala pasti. Ono što mi kao udruga nakon ovoga želimo poručiti ili prijedlog za daljnji napredak i rad je znači 3 osnovne stvari koje trebamo da se popravi ishod i da se popravi skrb oboljelih, ne samo za multipli mijelom, nego i za druge hematološke i onkološke bolesti, a to je znači potrebno imati multidisciplinarne timove. Bolesti su kompleksne, tu trebaju razne struke, potrebno vam je imati jedan plan zdravstvene skrbi, znači hodograme kroz zdravstveni sustav da se on olakša, da je pacijentima lakše se nositi sa tom dijagnozom, ne samo pacijentima nego i njihovim obiteljima. Potrebno je isto tako raditi na dostupnosti lijekova koje imamo i ovih novih. I neophodno je potrebno imati registre dobre podatke, jer bez tih podataka se ne može planirati za bolje ishode i bolju skrb liječenja. I samo kratko, što ovako istraživanje znači za pacijente u Hrvatskoj? Pa ovako istraživanje koje je uzelo više zemalja i usporedile dobre prakse i ono što funkcionira i ono što ne funkcionira i postavilo je Hrvatsku na mapu Europe što se tiče multipnog mijeloma. To daje jedno ohrabrenje pacijentima, jer nositi se sa hematološkom bolesti i multipnim mijelomom je teško. Znati gdje si i što se može popraviti, to zbilja daje nadu.